Skoro dvije godine nakon prvog slučaja koronavirusa, svijet i dalje u zagrljaju pandemije. Da li ćemo se i kada vratiti starim navikama i načinu života zavisi od nas, kaže za Novu M molekularni biolog i profesor na Univerzitetu Gete u Frankfurtu Ivan Đikić. Oružje protiv korone je u našim rukama. Želim ponoviti svima da su uložene milijarde eura, ali milijarde eura da bismo u rekordnom roku pronašli najbolji način borbe protiv ove pandemije, a to je za sada cjepivo. I na, imamo cjepivo koje je potvrđeno sigurno, efikasno, štiti i na temelju toga mi stvarno imamo pravo oružje borbe protiv ove pandemije i tu jednu jasnu poruku trebamo komunicirati našim građanima građani navodi đikić ne vjeruju u teorije zavjere ali slijede primjere onih koji ih vode postoje nešto što je potpuno neznanstveno ali se uistinu efikasno širi među građanima začuđujuće velikom broju građana razlog se nalazi prvenstveno u nepovjerenju građana u sustav a ne povjerenju građana u te lažne vijesti. Zato se ne može očekivati bolji odziv građana za vakcinaciju ukoliko oni koji vode državu, a naročito tijela za borbu protiv pandemije koronavirusa, nisu primjer kako se slijede pravila koja sami propisuju. Njihova glavna obaveza je bila da pravilno, na vrijeme i točno informiraju građane uz to njihova a, obaveza je da se ponašaju u skladu sa tim mjerama koje zahtijevaju a to je ili pridržavanje mjera nošenje maski cijepljenje kad se to sve ostvari onda imate povjerenje između građana i vlasti dok vlasti naročito zdravstvene ne budu odlučnije u borbi protiv virusa on će mutirati i bit će teže da se suzbije momentalno imamo novu varijantu delta varijantu koja je nekoliko puta opasnija nego alfa i ona originalna varijanta izvuhana i to je glavni razlog zašto usprkos cijepljenju i usprkos svim ovim e, naučenim mjerama koje imamo i ponašanjima mi još uvijek imamo opasan virus i imamo uvijek širenje virusa koji je puno brži u svom nastupu, prvo brže se širi unutar organizma i dovodi do težih bolesnih stanja, a nažalost i smrtnosti kod ljudi koji nisu cijepljeni. Nauka navodi Đikić nema alternativu iz iskustava i rezultata zemalja koje su uspješno provele cijepljenje, znači kampanju, ali i praktično cijepljenje, gdje je populacija zaštićena preko 80 ili 85%, u tim zemljama nisu potrebne mjere, tim zemljama je život vraćen u normalu. Oni su i dalje oprezni, ali žive normalno. I to je poruka svima i pogotovo zemljama u regiji da ako povećaju cijepljenje, da će biti manji broj opasnosti, manji broj umrlih i vratit ćemo se u normalan život, putovanja, rada, školovanja. I vjerujem da je to budućnost, nije to daleko od nas. Nova normalnost. Tako je Lani nazvan novi poredak u kojem živimo. Rješenje za povratak na život bez distance i maski imamo, a na nama je da li ćemo ga iskoristiti.